Sa svima. Sa svima osim SDSS-a. Ali manjine zgurešamo lako da ste imali. Pa joj, jesam, da, ali zašto, molim vas, poisto vječujete manjine sa SDSS-om? Nemojte to raditi, molim vas, nemojte ni mene poistovjećivati, niti Domovinski pokret sa Hrvatskom, to je ipak nešto više. Dakle, kako sam vam rekao, evo jedna lijepa sintagma koju ću vam reći, apsolutno sam protiv toga, jednako kao i cijeli Domovinski pokret. Ne možemo biti više protiv toga i to nam je jedan od glavnih pravaca kojim nastupamo na političkoj sceni u Hrvatskoj, vrijednosti koje zastupamo. Apsolutno smo protiv ovoga modela vladanja u Republici Hrvatskoj, gdje je sada u ulozi Andreja Plenkovića kao predsjednika vlade, gdje su nacionalne manjine pretvorene u nacionalnu većinu. Apsolutno smo za prava nacionalnih manjina, ali gospodo, nemojte pratiti ovo što radi HDZ Andreja Plenkovića i pretvarati nacionalnu manjinu u nacionalnu većinu koja praktično vlada Hrvatskoj. Dobro, možete se suverenistima? Pa naravno, to su nam najbliže stranke po svjetonazoru i naravno da uvijek imamo uvažavanje prema onima koji su nam svjetonazorski najbliži, ali to ne znači, pitali ste me za suradnju, to ne znači da ne možemo razgovarati sa svim drugim. Dapače, trebamo i moramo.